Možda kad se nešto otvori pa kao... Ama ne, gdje ga žmajka? Ovo je lijep papu. Ne, mnogo gupa. Ne, nije sašno, na početak samo malo, ali kao sve. Posto su normalno. Kao svaka kuća. E, vidit ću, a? Ja sam sa... I idemo nešto. U školi imam neki turni, pa... Jedna lopta.